Anticiklona nad Evropom slabi pred poremećajima s Atlantika. U visinskoj sjevernoj struji nad Europu prodire nestabilan zrak. Nad zapadnim Sredozemljem razvija se plitka ciklona, ciklonalni vrtlog koji se međutim jako brzo premješta prema istoku. Ta sredozemna ciklona će promijeniti vremensku sliku već večeras i u noći na ponedjeljak nad Jadranom. Sutra će biti pretežno oblačno, mjestimice s kišom. Kiša će najprije zahvatiti Jadran i predjele uz njega. Će se na središnju Hrvatsku, a do večeri i Slavoniju i Baranju. Na Jadranu su poslijepodne lokalno mogući pljuskovi uz obilniju oborinu. Zapuhat će umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar, a na Jadranu jako jugo poslijepodne na sjevernom dijelu okrenuti na buru. U podvelebitskom primorju uz olujne udare. Jutarnja temperatura u unutrašnjosti od 2 do 4, a na Jadranu od 8 do 12 stupnjeva Celzija. Najviša dnevna temperatura u unutrašnjosti na Jadranu od 13 na sjevernom do 17 na južnom dijelu i otocima. U nastavku tjedna u unutrašnjosti u utorak oblačno s kišom, a u planinskim krajevima iznad 1300 metara moguća je susnježica i koja pahulja snijega. Od sredine tjedna više sunčanih razdoblja uz jutarnje magle. Novo kišno razdoblje krajem tjedna uz mali porast temperature zraka. Na Jadranu će zapuhati škura bura do sredine tjedna uz manji pad temperature zraka. Krajem tjedna prestanak bure i nova epizoda juga uz obilne oborine. Jače zahlađenje za 8 dana, ali o tome više u našim narednim emisijama.